Dakle, cilj je sletjeti ovdje i vjerujte, pri ovom vjetru ovdje ne puše vjetar toliko, međutim gore na većim visinama zasigurno nije lako kontrolirati padobran i izmanevrirati ga tako da slete upravo ovdje. Ali dobro im ide, evo za nekoliko trenutaka i prvi padobranac. Polako, ovo je još završni manevar, fino usklađivanje i lagano ateriranje ne na šator, nego evo ga, još malo, evo ga. Jedan veliki aplauz vas molimo. Bravo! Davor Videk, Ivan Glokočki i Nenad Pešut, padobranci su svaka čast. Evo, s iste prilazne putanje dolazi nam još jedan padobranac. Vidite kako to fino lijepo ide, kako se to fino manevrira. Evo ga, bravo! Centar, bravo! I dolazi nam i treći padobranac. On dolazi iz druge putanje, evo ga, korekcija. Dobije valjda naputak od kontrole leta iz plesa. Ista prilazna putanja. Evo ga, još nekoliko sekundi. Evo ga, ma bravo, veliki aplauz, dame i gospodo, Davor Videk, Ivan Glokočki, Nenad Pešut koji ima preko 5000 skokova, padobranci zrakoplovnog centra Croatia. Hvala lijepo što su sudjelovali u ovoj svečanosti otvaranja tjedna udruga. Sve su posnimili, nadam se da ste vi uspjeli poslikati i posnimiti, a mi idemo dalje sa našim programom. Zahvalit ćemo se i donatorima koji su omogućili bogatiji tjedan udruga i ovo naše druženje. Zahvaljujemo se Pagu, Coca-Cola Beverage, Klari, Franku, Cedevitu